U Mobilisisu trenutno radi 3 puta više muškaraca nego žena. Unatoč tome, mi smo ravnopravna manjina. Zbog nas, zadovoljstvo naših korisnika je 97%. Plaće i financijski izvještaj uvijek su gotovi prije roka. Nabava robe odvija se brzo i po najboljoj cijeni. Programerski kodovi i proizvodni proces dobili su novu dimenziju, a administracija se odvija besprijekorno i podiže razinu usluge koju pružamo klijentima. Zbog nas je zakon uvijek na našoj strani i vodi se briga o zadovoljstvu svakog djelatnika. Zapravo, da nema nas ne bi nastajali ni ovakvi video materijali. U Mobilisisu radi 15 voditelja, ali i 5 voditeljica. 13 Mobilisis žena su mame i uspješno balansiraju između poslovnog i privatnog života. Uz sve ovo, žene u Mobilisisu stignu brinuti o okolišu, kreativno se izražavati, partijati, učiti švedski i uvijek dobiti zadnju kockicu čokolade. Sretan dan žena, želi vam Mobilisis.